Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam pokušati dati jedne izvanredne savjete vezano za sve osobe koje imaju tinnitus. Reći ću vam koji su po znanstvenim studijima i u praktičnoj primjeni najvažniji minerali koji igraju ključnu ulogu u sprečavanju tinnitusa. Reći ću vam što je tinnitus, koji su glavni uzroci tinnitusa i zašto ga nikada ne možete liječiti. Reći ću vam čak informacije koje su vezane za kemijske sintetske lijekove koje svakodnevno pijete i koji vam nikada nisu izliječili tinnitus, zapravo zašto je to tako, i dati ću vam preporučene dnevne doze bitnih minerala, reći ću vam u kojoj hrani ih možete nalaziti, čak ću vam dati praktične primjene i zapravo dodatke prehrane gdje ove minerale možete kupiti i redovito ih konzumirati, pa dati si šansu da se vaš tinnitus počne smanjivati na prirodan način. Tinnitus može biti vrlo neugodan i dugotrajan problem koji utječe na kvalitetu života, san, koncentraciju i psihološko zdravlje. Nažalost, mnogi ljudi pate od tinnitusa godinama, a razlog tome je što je vrlo teško pronaći pravi uzrok problema. Što je tinnitus i zašto ga je teško liječiti? Prije svega, tinnitus je osjećaj zujanja, šuma i zviždanja u ušima, a može biti stalno ili povremeno. Iako sam po sebi nije znak teške bolesti, dugotrajni tinnitus može dovesti do depresije, nesanice i drugih psiholoških problema. Glavni problem u liječenju tinnitusa je njegova raznolikost uzroka. Postoji više od 100 različitih stanja i bolesti koje mogu uzrokovati tinnitus i zbog toga vi nikada niste izliječili tinnitus. Jer vaš medicinski stručnjak, vaš doktor, vaš dijagnostičar, kogod da ste išli, nikada nije našao uzrok same bolesti. I da mi ovo još jednostavnije shvatite. Ajde jednom za svagda naučite razlikovati uzrok bolesti i simptom bolesti. To su sasvim dva drugačija segmenta bilo koje bolesti oboljenja. Tako govorimo i o tinnitusu. Bilo koju bolest i tinnitus želite izliječiti uzrok bolesti. Onaj simptom koji se vama smanji, pa se ponovo poveća, smanji pa poveća, pa smanji pa poveća, dakle ništa niste riješili. Dakle, nikada niste riješili uzrok. Želite riješiti uzrok bolesti, znači tinnitus nestati, dok god smanjujete simptome, a nikad ne liječite uzrok, nikada nećete biti zdravi. Glavni uzroci tinnitusa su prije svega oštećenje unutarnjeg uha, jer sitne dlačice u unutarnjem uhu koje detektiraju zvuk mogu biti oštećene zbog starosti, izloženosti buci, infekcija ili ototoksičnih lijekova. Kada su oštećene, šalju pogrešne električne impulse u mozak, što mozak interpretira kao šum i zujanje. Drugo su problemi sa vratnom kralježnicom. Bolesti poput artritisa, hernije diska ili bulginga u vratnoj kralježnici mogu kompromitirati živce koje povezuju vrat, uši, uzrokujući tinnitus. Treće može biti starosni povezani gubitak sluha. S godinama dolazi do oštećenja slušnih stanica, a mozak pokušava nadoknaditi zvukove, što može uzrokovati zujanje. Četvrto je blokada ušnog voska i promjene u kostima srednjega uha, jer prekomjerna količina cerumena ili promjene u koštanim strukturama uha mogu izazvati reverbaciju zvuka, koja se percipira kao tinnitus. Možete imati upale i funkcionalne poremećaje Eustahijeve tube. To su problemi sa ventilacijom srednjeg uha, mogu uzrokovati pritisak i šum u ušima. Možete imati, moji dragi gledatelji, čak problema sa kardiovaskularnim sustavom. Jedan od onih češćih uzroka tinnitusa budu problemi najčešće sa visokim krvnim tlakom ili probleme generalno sa srcem i krvnim žilama. Jednostavno taj pritisak često dolazi do uha i čak ovaj cijeli dio mozga koji je povezan sa krvnim žilama, ako vaše krvne žile u sebi ima prekomjernu razinu nečega što se naziva homocystein ili generalno su pod problemom, moguće da radi toga imate tinnitus. Isto tako tinnitus može nastati radi tumora i neuroma. Postoji nešto što se naziva akustični neuron ili drugi tumori koji pritišću slušne živce mogu uzrokovati tinnitus. Te naravno tinnitus može biti posljedica nuspojave lijekova, jer neki antibiotici, diuretici, nesteroidni protuupalni lijekovi, kemoterapija i lijekovi za srce mogu uzrokovati tinnitus kao neželjeni učinak. Tinnitus je simptom, a ne bolest sam po sebi. Ako ne pronađemo točan uzrok, tretmani često ne donose dugotrajno olakšanje. Neki ljudi pokušaju koristiti lijekove, slušne aparate ili terapije zvukom, ali ako su stvarni uzroci povezani sa vratnom kralježnicom, kroničnim nedostatkom minerala ili nuspojavama lijekova, simptomi se opet i opet vraćaju. Znači ćemo gledati objasniti kako vi liječite tinnitus i zašto ga nikada niste liječili, jer ima određeni način kako se najčešće, kada se ništa kako treba ne radi u bolnicama ili kod zdravstvenih ustanova, vama se bez ikakvog razmišljanja, bez otkrivanja
uzroka bolesti, prepisuju razne terapije, vrste lijekova, a najčešće načini liječenja tinitusa su farmakološki tretmani. Često dobivate sedative i antidepresive. Ovi lijekovi često se propisuju kako bi se smanjila anksioznost, stres i nesanica povezana sa tinitusom. Antidepresivi poput selektivnih inhibitora ponovne pohrane serotonina ili SSRI ili triciklički antidepresivi mogu pomoći u smanjenju percepcije šuma u ušima i poboljšavanju emocionalnog stanja. Međutim, nuspojave uključuju pospornost, umor, močninu, poremećaje probame i puno druga. Te pijete često lijekove koji poboljšavaju cirkulaciju, smanjuju upale. Lijekovi poput vazodilatatora ili kortikosteroida mogu se koristiti kod tinitusa uzrokovanim smanjenim protokom krvi, unutarnjim uhom ili upalom. Iako mogu kratkoročno ublažiti simptome, dugotrajna primjena može izazvati povišeni krvni tlak, oštećenja jetre ili bubrega i druge nuspojave. Te često pijete diuretike i lijekove za srce, jer ponekad se primjenjuju kod tinitusa, uzrokovani zadržavanjem tekućine u unutarnjem uhu ili poremećaj same cirkulacije, što naravno je jako bitno za liječi. Jer mi sve liječimo kemijskim lijekovima i to mi je naravno definitivno nametnuto, vi to morate uzimati. Ono što vam želim preporučiti, kemijski sintetski lijekovi nisu nužno zlo kada ih koristite u kratkom vremenskom periodu. I ako ja pijem kemijski sintetski lijek, imam tinitus i pijem ga par dana, tjedan dana, 2-3 tjedna i meni tinitus nestane, izvanredna situacija, super kemijski lijek. Međutim, ako ja pijem kemijski lijek pa ga pijem dulje od 3 mjeseca, a meni i dalje imam problema sa tinitusom i nekom drugom bolesti, morate biti 100% sigurni da ništa ne liječite u smislu uzroka bolesti, možda smanjite malo samo simptom, ali što se događa nakon mjeseci korištenja kemijskih sintetskih lijekova, ne budite naivni, sigurno uzimate nuspojave kemijskih sintetskih lijekova. Koje su nuspojave kada vaši doktori nam to nikada ne kažu? Molim vas, pročitajte one papire što dobijete, one upute, imate tamo 50-100 mogućih nuspojava. Kemijski lijekovi u kratkom vremenskom periodu vam ne mogu toliko naškoditi, ali na dugačkom vremenskom periodu itekako vam mogu naškoditi. Moji dragi gledajte, koji su najvažniji minerali za tinitus? Tinitus je često povezan sa povećanom osjetljivošću živčanih stanica, poremećaj ravnoteže minerala u tijelu i kroničnim stresom. Istraživanja pokazuju da pravilna razina magnezija i kalcija može značajno ublažiti simptome zujanja u ušima i poboljšati funkciju živčanog sustava. Moja prva preporuka je magnezij, jer magnezij je jedan od najvažnijih minerala za zdravlje živčanog stanja i sustava te stanica u uhu. Regulira ravnotežu kalcija, kalija i natrija, što je ključno za provođenje živčanih impulsa i kontrakciju mišića. Sudjeluje u više od 300 biokemijskih procesa u tijelu, uključujući metabolizam energije, proizvodnju proteina i funkciju enzima. Nedostatak magnezija može povećati dio povećane osjetljivosti živaca, što pogoršava percepciju samoga tinitusa. Ključno je da shvatite, ako imate kao uzrok bolesti u vašem tijelu kroničan nedostatak magnezija, kasnije ćemo govoriti i o kalciju, imate problema sa onim specijalno živčanim sustavom u vašem mozgu koji aktivira sami tinitus, onda vam jako lako i magnezij i kalcij mogli pomoći. Ali samo ako je ovo uzrok bolesti. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji, kalcij i magnezij su vam super i za srce i krvne žile. Ako vam je uzrok tinitusa, ne poremećaj kardiovaskularnog sustava. Problemi sa živcima, problemi sa kardiovaskularnim sustavom su jedni od čestih razloga tinitusa i ovi vam minerali mogu pomoći. Ajmo govoriti o samome kalciju. Kalcij djeluje u sinergiji sa magnezijem. Dok magnezij opušta mišiće i živce, kalcij im pomaže u pravilnoj kontrakciji i prijenosu signala. Ključan je za normalno funkcioniranje živčanog sustava srca i mišića. Zajedno sa magnezijem, kalcij može ublažiti zujanje u ušima i spriječiti prekomjernu stimulaciju živaca. Preporučene dnevne doze su 400 do 500 mg magnezija dnevno, idealno uz obrok radi bolje apsorpcije. Te kalcij 600 do 800 mg dnevno, pri čemu je važno uzimati ga u kombinaciji sa magnezijem, približno 2:1. Dakle, recimo, sami kalcij mora biti duplo veći od magnezija u dnevnoj preporučenoj dnevnoj dozi, da to bude super. Je tako, moji dragi gledatelji. Idemo dalje. Ajmo reći ovako. Najbolje forme dodataka prehrane su magnezijev citrat, magnezijev glicinat ili prah koji se otapa u vodi. Ili od kalcija isto tako možete uzeti kalcijev malat ili kalcijev citrat.
radi bolje apsorpcije. Namirnice bogate sa kalcijem i magnezijem su špinat, tikvice, bundeve, lima, grah, tuna, smeđa riža, badem i tamna čokolada, barem 70% kakao. Avokado, banane, tofu, aljaški kraljevski rak, maslac od kikirikija, melasa, integralni kruh, alge, amarant, brokula, jogurt i sardine. Redovita konzumacija ovih namirnica pomaže nadoknaditi eventualni deficit minerala, podržava zdravlje živaca, normalnu funkciju cirkulacije u uhu, smanjuje upalu koja može pogoršati tinnitus, što je jako, jako bitno za reći. Jeste mi shvatili, moji dragi? Ključno je da uzimate magnezij i kalcij uz prehranu ili super kvalitetne dodatke prehrani. Ovo je abnormalno bitno za sve vas koji imate tinnitus preko 50. godine života. Jer jedna od najvećih opasnosti koje nitko ne shvaća, a to je da vi bilo koji nutrijent, mineral, vitamin, ne znam, vlakna ili bilo što vam treba u vašem tijelu, kada uzmete iz kvalitetne prehrane, nakon 50. godine života vi ni blizu vaše tijelo to ne uzima kao što je uzimalo kad je bilo mlado. Prevedeno znači kada uzmete visoko kvalitetnu hranu, bogatu i kalcijem i magnezijem, naprimjer uzmete voće, povrće, podite super zdjelu zelene salate. Vi kada ste zdjelu zelene salate pojeli sa 20 godina, vaše tijelo je skoro sve preradilo minerale, vitamine u vašem tijelu i uvuklo je vaš organizam. Kada vi tu istu zdjelu salate podite sa 50 godina, više od 50% minerala i vitamina vama ne dolazi u tijelo jer tijelo nije sposobno apsorbirati minerale i vitamine. A da ne kažem sa 70-80 godina 1000% vam trebaju svakodnevna suplementacija ovih bitnih minerala i vitamina. Jeste me shvatili? Morate jednostavno uzimati jer vaše tijelo nije u stanju i kada zdravo hranite se uzimati kvalitetne minerale i vitamine. Zato vam trebaju visoko kvalitetni dodaci prehrani. Ja sam vam pomogao da danas, ja se nadam da jesam. Idemo malo čitati Bibliju u današnjoj emisiji i danas ćemo čitati nešto jako, jako interesantno. Za kraj vam želim posjetiti na prekrasne riječi Psalma 139:14. Piše: hvalim te što sam tako divno stvoren, čudesna su tvoja djela. I duša moja dobro zna. Ovaj stih nas podsjeća na to da je naše tijelo savršeno i čudesno u svojoj kompleksnosti. Svaka stanica, svaki živac i svaki organ funkcioniraju zajedno kako bi nam omogućili život i percepciju svijeta. Iako se ponekad suočavamo sa problemima poput tinnitusa i drugih zdravstvenih problema, važno je sjetiti se da naše tijelo ima izvanrednu sposobnost samopopravljanja. Posebno kada mu pružimo pravilnu prehranu, minerale, vitamine i sve što mu treba. Također stih nas uči zahvalnosti i prihvaćanju. Zahvalni smo za čudesnu strukturu našega tijela i za život koji nam je dan. Duša koja razumije i osjeća ovu istinu može lakše nositi izazove, smanjiti stres i otvoriti put ka oporavku. Zato dok radimo na svom zdravlju kroz prehranu bogatu magnezijem i kalcijem, pravilnim životnim navikama i podrškom stručnjaka, važno je također njegovati zahvalnost i svjesnost o ovoj divnoj kompleksnoj građi našega tijela. Svaki napor koji ulažemo u svoje zdravlje je nešto krasno, divno i to zapravo želi i dragi Bog i Isus Krist jer napravio savršeno tijelo. Ono što mi danas ne znamo, znate šta, moji dragi gledatelji, 99% katastrofalnih stvari što mi ubacujemo desetljećima u naš organizam, naše tijelo deaktivira i uništi i mi opet dalje super funkcionira. Jer je naše tijelo savršeni mehanizam. Međutim, mi kada ovaj savršeni mehanizam trujemo sa lošom prehranom, lošim životnim navikama, lošim lijekovima, godinama i desetljećima, morate biti svjesni da onda organizam više ne može raditi kako treba. Tako je ovo povezano za sami tinnitus. I vam par informacija bitnih za kraj, moji dragi gledatelji. Slušajte. Je rekao sam, ovo je posebno bitno za sve vas preko 50. godine života. Kako vama sigurno, posebno ako imate tinnitus ili bilo koju drugu bolest, apsolutno svakodnevna tema dnevna kvalitetna suplementacija sa dodacima prehrani, trebala bi voditi računa da njih uzimate. Specijalno danas govorimo o magneziju i kalciju, ali zapravo svim ostalim bitnim mineralima i vitaminima. I vi ako znate visoko kvalitetne dodatke prehrane koji znate 100% da vam pomažu, kupite ih i redovito ih suplementirajte, specijalno ako imate, rekli smo, tinnitus. Međutim, ako ne znate koji su visoko kvalitetne dodaci prehrane koji će vam pomoći, ja ću vam preporučiti da ovdje dolje ispod video zapisa na mome dućanu zdrave hrane imate nešto što se naziva optimalni set.
Optimalni set je set dodataka prehrani u kojem imate sve minerale i vitamine u preporučenoj dnevnoj dozi koji se piju u formi određenih vrsta napitaka. Dakle, dole ispod videozapisa imate nešto što se naziva Fitline optimalni set koji koriste moji pacijenti, koristim ja osobno i koriste mnogi osobe diljem svijeta. Zašto bi trebali razmisliti o ovome dodatku prehrani? Zato što znamo sigurno da je jedan od najboljih dodataka prehrani na svijetu, jer u jednoj čaši dnevno imate sve preporučene minerale i vitamine u sigurnoj optimalnoj dozi. I ako smatrate da vama trebaju ti minerali i vitamini u preporučenoj dnevnoj dozi, tako i za tinnitus, uzmite set, možete ga piti mjesec dana, možete ga piti 3 mjeseca, koliko god smatrate da će vama biti dobro, će biti izvanredno. Dakle, dolje ispod videozapisa, ako želite, kupite optimalni set na mom dućanu zdrave hrane. Dodaci prehrani su od Fitline kompanije koja je najbolje na svijetu i šalju se u cijeli svijet u roku zapravo nekoliko dana. A svi koji želite moju stručnu pomoć u smislu prirodnog liječenja, prehrane i nutricionizma za vaše bolesti, nazovite moju ordinaciju na brojeve telefona +385 9891 79200. Nazovite moju ordinaciju, možete dogovoriti moje privatne telefonske konzultacije, možete dogovoriti direktno liječenje u mojoj praksi. Ja ću se osobno pretruditi svima vama, napraviti poseban program prirodnog liječenja, prirodnih lijekova, čak ću vam prirodne lijekove, kao što imate na mom dućanu zdrave hrane, imate ih dosta i slične vrste prirodnih lijekova ćemo dostaviti na vašu kućnu adresu. I onda ćete slušati moje upute o prehrani, zdravom životu i prirodnim lijekovima i uz Božju pomoć izliječiti vaše bolesti. Hvala što me pratite, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav!